Bivši član predsjedništva BiH Mladen Ivanić izjavio je da posljednja dešavanja na političkoj sceni u BiH su samo nastavak političkih tenzija koje su u BiH prisutne zadnjih 10 godina i u osnovi nemaju pravi sadržaj. Davno je prošlo vrijeme Pedije Ždauna i njegovih smjena. Mislim da sada uslova za neku vrstu takvog političkog poteza apsolutno ne postoji. Možda Dodik to čak i priželjkuje, pa da ode sa političke scene kao veliki narodni heroj, ali ja sam protivnik takve vrste političkih poteza, kazao je Ivanić za federalnu televiziju.